imali smo redovitu sjednicu vlade, čitav niz važnih i informacija i odluka koje smo donijeli. Ono što mi se čini najbitnijim je referirati se na ove makroekonomske prognoze Europske komisije koje su, kao što znate, objavljene jučer i koje, s obzirom na okolnosti, za nas, po mom dubokom uvjerenju, analizi vlade, a čuli ste i kolegu Marića, su pozitivne za Hrvatsku i ohrabrujuće. Dakle, rast od 5% u 2021. rast od 6,1% u 2022. To je puno veća i optimističnija procjena nego što je bila u jesenskim prognozama. Svrstavanje Hrvatske u skupinu svega 4 zemlje koje očekuju ovako visoki rast, dakle Španjolsku, Francusku i Rumunjsku, uz nas, po meni je vrlo dobro. To znači da smo uspjeli u ovoj krizi s kojom smo suočeni kao društvo, kao država, proteklih 15 mjeseci, ostvariti temeljne ciljeve, očuvali smo radna mjesta, stali uz radnike i poslodavce, investirali 10,5 milijardi za plaće radnika putem poslodavaca, 687 tisuća ljudi je dobivalo plaću u različitim fazama u proteklih 15 mjeseci, 120 tisuća poslodavaca nije trebalo pustiti svoje radnike, broj sudionika danas je veći nego što je bio prošle godine, a veći nego što je bio 2019. godine. Za razliku od svih drugih članica Europske unije, a sve su imale štete od COVID pandemije, mi smo imali dodatno i dva potresa. Dakle, 32 milijarde kuna je trošak COVID-a, a 129 milijardi kuna su troškovi šteta od ova dva potresa. Prema tome, to je jedna vrlo specifična situacija Hrvatske. No, nosimo se sa time i u biti nastavljamo svoj put, put koji ima nekoliko temeljnih odrednica. Jedan je raditi na ispunjavanju svih kriterija za članstvo Hrvatske u eurozoni, to je ispuniti obveze koje imamo sada kao zemlja koja je u okviru Europskog tečajnog mehanizma 2 i istodobno zadržati investicijski kreditni rejting koji omogućuje i normalno povoljnije zaduživanje države, povoljnije zaduživanje banaka, povoljnije zaduživanje svih pravnih subjekata pa i građana. I na tom tragu krećemo iz faze očuvanja radnih mjesta u fazu kreiranja radnih mjesta. To je ono što je najvažnije, to je trenutak koji se zbiva sada, usporedno sa jenjavanjem epidemije i ubrzanim procjepljivanjem. Dakle, to su dva temeljna procesa. Vidjeli ste prema podacima ministra Beroša da već tijekom sutrašnjeg dana, po njegovim procjenama, s obzirom na intenziviranu dinamiku cijepljenja, mogli doći do 1 milijun cijepljenih sugrađana prvom dozom. Što znači da bismo do onog broja od prilike 50 do 55% odraslih građana, što je negdje između 1.600.000 i 1.700.000 ljudi, treba doći do 30. lipnja. Cijepiva ima dovoljno, sada je stvar organizacije, motivacije. Ja pozivam sve naše sugrađane da se cijepe.